Ovog tjedna družimo se s dobitnicima Porina. Uopće nije tak lagano kako se čini. Treba se čovjek ovoga odlučiti na jednu i čekati joj. Još 15 sekundi. Ko pravi amater, mijenjam cijelo vrijeme mišljenje. Ali predstavljamo vam pjesme sa CMC festivala. Moja Marina, to te noća svima, tko je samo tvoj, ajoj, ojoj. Veselo će biti i u studiju i online. Zato budi uz male ekrane i ove nedjelje od 15 sati. Da Libor Petko Show!